Drugi Zagreb Guitar Festival u Studentskom centru u Zagrebu od 11. do 14. veljače 2016. Unaprijedite svoje sviranje učeći od svjetskih majstora gitare na majstorskim i Jazz and World Music radionicama, sudjelujte na međunarodnom natjecanju gitare i uživajte na koncertima proslavljenih gitarista. Nastupaju Zagrebački gitarski trio Lukas Kuropačevski, Zagrebački gitaristički kvartet Zoran Dukić i Maroj Brčić, Petri Čeku i Kvartet Sebastian, Darko Jurković Charlie, Ante Gelo, Čubaka Four, Miroslav Tadić i Vlatko Stefanovski. Zagreb Guitar Fest.com. Dođite!